grad grčke Atena. U Ateni je poznat antički posvećeni hram imenom Partenon. Ovo je Partenon, ovo je Atena. Zastava Grčke sastoji se od 9 jednako širokih vodoravnih pruga iz mjenično plave i bijele boje. Predsjednik Grčke je Karas Populacija. To je predsjednik, kao što vidite u pozadini je zastava Grčke. Čekajte himnu moje države. Atena. Zastava Grčke sastoji se od 9 jednako širokih vodoravnih pruga neizmjerno plave i boje. Republika Slovenija. Zastava Republike Slovenije je podijeljena na 3 vodoravne pruge, bijela, plava i crvena. Glavni grad Slovenije je Ljubljana. Predsjednik Slovenije je Borut Pahor. Slovenci jako vode račune o zaštiti prirode. Slovenija ima 260 vodopada, a najviše od njih je Boka. To je vodopad. Kada svoja oči smiri, ne